možete da vidite kako izgleda kompost zemlja koju smo napravili samo od povrća, voća. Onda smo stavljali tu lišće, malo trave, kartona. Znači samo otpad od voća i povrća koji smo koristili. I to miriše divno. Znači krećemo u presadu. Stavljamo divnu kompost zemlju u ove veće posudice. Ne morate vi čitav proces pratiti. Ja ću to samo malo da stavim. Napunim ovo sve pa se vidimo opet. Znači pripremila sam posudice sa friškom zemljom, kompost zemljom. Ona je jako hranjiva. Vadim polako. Ovo je crveni kupus. Vadim ga i stavljam ga duboko. Dublje nego što je bio i lijepo ga lagano zatrpam. Tako. I onda ću sve ostale uraditi da napunim ovu posudu. Evo jedan odličan primjer šta se desi kada se počne sijati u kokosovoj zemlji koja nema puno u sebi nutricija i hrane. Biljka ili sjeme lijepo razvije korijen i time je čvrst, time će da bude čvrsta i jaka biljka kad razvije fin korijen. Ne znam da li možete sad lijepo da vidite tu koliki je taj korijen te male biljkice. Uspjeli smo, prva plata je gotova, razne vrste kupusa su smještene na svoje mjesto sve dok ne bude vrijeme da se prebaci u zemlju u bašti. Sad da vam malo objasnim o toj zemlji koju zovem kompost. Za one koji nisu upoznati, to je sada jedna zemlja. Nije to više ono što je bilo đubrivo. Nije vruće više i neće ništa učiniti loše biljci. Neće joj spržiti kao što neki misle korijen. Ne, samo će da je hrani. Ovako kako je sada postavljeno, ono treba da bude do, na primjer, još mjesec dana najmanje u ovoj zemlji, pa ćemo je presaditi u baštu na svoje definitivno mjesto i neće trebati više dodataka. Dohranjivati ne treba jer ta zemlja koja sada jeste tu je potpuno dovoljna. I kad prebacimo u baštu na svoje definitivno mjesto, također neće trebati dohranjivanje. To je ono najbolje u ovom načinu baštarenja i gajenja biljaka zato što nema dohranjivanja. Mi možemo praviti neke smjesice prirodne koje će da dodaju zaštitu protiv nekih bubica ili kako se zove neki bolesti, ali za dohranjivanje nema potrebe. Evo ga, završili smo kupusi. Ovo ostaje, to će još malo potraje. I kupuse. To znači ove dvije plate su kupusi. I još nešto, naravno palimo svjetla. Jer još uvijek nema dovoljno svjetlosti da bi mogla rasada da se razvija na gore jaka čvrsta. Da nešto kažem za kvalitet zvuka videa, tako je kako je sada. Koristimo običan telefon, djeca mi pomažu gdje mogu, imamo puno toga da obavimo i gledamo da stignemo i postignemo što više da se snimi ono što se radi. Radimo s onim što imamo, za sad je tako, bit će bolje.